Od ostalih tema, izvijestili smo i o važnoj konferenciji koja se odnosila na godinu dana sa eurom, sa svim prednostima, koristima, onome što nam je euro donio u ekonomskom smislu i europski stabilizacijski mehanizam, dakle veća otpornost na vanjske šokove, na krize. Vidjeli ste i podatak koji sam iznio da bi prema svim procjenama i Ministarstvo financija i HNB-a ukupni apsolutni iznos nominalnog BDP-a trebalo doći do 75 milijardi eura na kraju 2023. da bi BDP per capita trebao biti 20.000 eura. Podsjećam, na početku mandata on je bio oko 11.500 eura. Razgovarali smo naravno i o ovoj aktualnoj temi, temi koja se odnosi na odabir glavnog državnog odvjetnika i raspravili informacije koje su eto izašle u medijima proteklih dana, analizirali tu situaciju i jedinstven stav svih ljudi koji su bili ovdje na sastanku, dakle i vodstva stranke i ministara i zastupnika, je da ćemo kao stranka ustrajati na prijedlogu gospodina Turudića za budućeg glavnog državnog odvjetnika iz niza razloga, ali budući će vjerojatno biti pitanja, pa ću na temelju pitanja o tome detaljnije govoriti. Ono što je važno je da podsjetim na novu proceduru koju smo imali, dakle jedna potpuno nova zakonska osnova, u cijelosti transparentna, koju započinje Državno odvjetničko vijeće, kogod je pravnik mogao se javiti da ispunjava uvjete. Javilo se četvorica kandidata, njihovi programi su bili objavljeni javno, njihovi životopisi su bili objavljeni javno, oni su imali saslušanje na Odboru za pravosuđe u Hrvatskom saboru, nakon toga saslušanje pred povjerenstvom Vlade koje smo oformili za ovu prigodu i na temelju svega onoga što nam je u tom trenutku bilo dostupno, smo odabrali gospodina Turudića kao od ovo četvero najboljega kandidata za glavnog državnog odvjetnika. Nakon toga vidjeli smo jednu dosta intenzivnu kampanju niza aktera koji se protive njegovom imenovanju predsjednika Republike preko oporbenih stranaka. Vidim da se to uključio i niz drugih aktera proteklih dana, što očito govori o tome da ima puno ljudi kojima se on kao kandidat koji dolazi van sustava državnog odvjetništva iz niza razloga ne sviđa na čelu te institucije. Mi smo sagledali tri točke koje su na neki način prikazane kao sporne, pa ću reći nekoliko riječi o sve te tri točke. Slučaj njegovog rođaka, koji se zove Vrlja, koji je bio spomenut na Odboru za pravosuđe, dakle, riječ je o njegovom, koliko sam ja razumio, drugom rođaku, njegova baka i djeda i gospodina Vrlje su, dakle,